Dobar dan, lijepi pozdrav. Dakle, sutra u saborskoj proceduri imamo po hitnom postupku izmjene Zakona o prostornom uređenju. To je jedan od onih HDZ-ovih zakona opasnih namjera. Jasno želim progovoriti o svim stvarima koje u tom zakonu nisu dobre i koje će dovesti do maksimalnog nereda, do maksimalne pravne nesigurnosti, a pitanje je i ustavnog samog zakona. Dakle, s tom izmjenom zakona se ozbiljno narušava prostorno uređenje iz jednostavnog razloga što si je Vlada Republike Hrvatske zakonom propisala da može donijeti državni prostorni plan za jednu građevinu, da ona može donijeti odluku da se donosi državni prostorni plan za jednu građevinu, da će takav državni prostorni plan donijeti Vlada, što vam preneseno znači da se recimo Vlada može s nekim dogovoriti da recimo napravi nuklearnu elektranu u Brezovici i da za tu nuklearnu elektranu u Brezovicu za jednu građevinu ide raditi državni prostorni plan, ona ga donese, da se pritom ne pitaju niti građani Brezovice što ni kako, niti građani Republike Hrvatske. Dakle, izuzetno opasne odredbe koje su u ovom zakonu. Jednako tako, baš će me zanimati što će imati za reći saborski zastupnici koji su načelnici ili gradonačelnici, jer sve ide u sustav e-planova, protiv koji ja nemam apsolutno ništa. Do kraja godine će se moći planovi mijenjati i dopunjavati u starom sustavu, a od sljedeće godine u novom sustavu. Za to treba educirati, dakle, izrađivači planova nisu problem, ali za to treba educirati ne samo sve općine i gradove, nego svi oni koji izdaju posebne uvjete koji sudjeluju. Zadnji put kad sam pitala koliko ljudi je potrebno educirati, rekli su mi otprilike 40.000 ljudi i da će početi educirati i opremati sa kompjuterskom opremom negdje za jedno mjesec dana. To drugim riječima znači da se može desiti u sljedećoj godini da zbog NPO ili zbog nekih drugih projekata da treba mijenjati prostorni plan i neće ga biti moguće mijenjati. Baš me zanima što će onda ova Vlada, ovaj premijer Plenković, odnosno ministar Bačić, raditi i o čemu će odlučivati. Jednako tako, ja nemam ništa protiv da se kaže da kod nas infrastruktura koja je izgrađena, da ju treba legalizirati. Ovim zakonom se kompletna postojeća izgrađena infrastruktura legalizira. Ali to onda treba reći, a ne ići na ovakva mala vrata. Jednako tako, pod okriljem energetske samostalnosti Republike Hrvatske se je počelo, odnosno daju se uvjeti za izgradnju sunčanih elektrana. Do mene su došla neka saznanja da su ljudi počeli kupovati prostore koji su namijenjeni za gospodarske zone i tamo se više neće razvijati gospodarske zone, nego će se na postojećim uređenim parcelama krenuti graditi sunčane elektrane, što zapravo je upitno zašto je neko potrošio novce i uređivao i gospodarski opremao pojedine zone. Ja protiv sunčanih elektrana nemam apsolutno ništa, čak što više, po svim krovima gdje je moguće to treba postaviti, ali kad je riječ o prostoru, to treba biti jako, jako oprezan i jako voditi računa. Uloga Hrvatskog sabora u sustavu prostornog planiranja je apsolutno marginalizirana. Što vam hoću reći? Kad se donose prostorni planovi na razini županija i gradova, to donose općinska vijeća, gradska vijeća, županijske skupštine, skupštine grada Zagreba, a kad je riječ o državnim, neke odluke može donijeti ministar. Ovim zakonom je ministar jednako općinsko vijeće ili gradsko vijeće, županijska skupština ili skupština grada Zagreba. Apsolutno se derogira način odlučivanja i sustav prostornog uređenja Republike Hrvatske. Da još napomenem, ništa od tih planova neće biti moguće niti donositi, niti raditi. Da bi se to moglo, treba Vlada donijeti jednu uredbu, a ministar treba donijeti nekoliko pravilnika koji će se naravno kuhati u nekoj HDZ-ovskoj kuhinji, daleko od očiju javnosti i pitanje što ćemo dobiti. Zato, zaista, ja se cijeli život bavim prostornim planiranjem. Prostorno planiranje je jedna vrlo osjetljiva disciplina. Kad jedan put narušite i krivo odlučite se neka prostorna rješenja, to je trajna
trajno narušene vrijednosti prostora. Vrijednosti prostora su izuzetno važne. Važne su ne samo za pojedince, naravno za svakog od nas, važno je i za društvo u cjelini. Jednako tako, mi smo nekad u prostornim planovima, dakle u bivšoj državi, imali prostore koji su se zvali posebne namjene, oni su bili namijenjeni za vojsku, tamo se nije trebalo, ne smjelo letjeti, nije se smjelo ništa planirati. Sad ponovo uvodimo takve zone, ovaj put je to vezano uz Ministarstvo obrane, Ministarstvo unutarnjih poslova i Hrvatske narodne banke. Baš me zanima zašto je Hrvatska narodna banka. Ono što jednako tako imamo primjera vidjeti, a to je da je Ministarstvo graditeljstva odjedanput agenda cijelog ministarstva da su komplicirani postupci. Što vam hoću reći? Projektanti odgovaraju da su projekti sukladni ne samo prostornim planovima, nego posebnim uvjetima i svim drugim elementima, a postupak se tako komplicira da će trajati ne kraće, nego duže. I ne mogu uopće razumjeti zašto se cijeli postupak lokacijske dozvole dodatno komplicira, dodatno se uvode nekakve stvari, dodatno se sve zajedno dovodi u situaciju da će to trajati. Umjesto da budemo brzi, da budemo transparentni, da budemo učinkoviti, mi kroz zakone to zaista nismo. Ja moram priznati, ovo je jedan od zakona, ja sam cijeli život se bavila prostornim planiranjem i želim da prostorno planiranje ide korak napred, ali ovo je zaista zakon koji je skuhan u HDZ-ovskoj kuhinji, ovo je zakon opasnih namjera, ovo je zakon na koji je premijer Plenković nekoliko puta upozoravan od struke da nije dobar, da će dovesti do blokade, ali njemu je zasigurno dobar, jer ovaj zakon omogućuje da premijer Plenković, njegova vlada, odlučuje za jednu građevinu, za jednu parcelu, točno gdje će biti. Ja mislim da oni točno znaju za kog investitora to odlučuje i to nije prostorno planiranje, to nije razvoj prostora, to nije štićenje prostora Republike Hrvatske, to nije rad sukladno Ustavu, to je rad sukladno pojedinim interesima koji je HDZ, zaista iznad svega su interesi HDZ-a i to se kroz ovu izmjenu i dopunu zakona vidi. Nažalost, ja ne sumnjam da će većinom ruku taj zakon biti izglasan, ali zaista ja ne mogu ništa drugo zaključno reći nego da je to jedan zakon opasnih namjera skuhan u dobro poznatoj kuhinji HDZ-a za jednog investitora, za jednu građevinu. I pritom moram reći, mi smo vam od 94. do 98. godine u zakonodavstvu imali mogućnost donošenja planova za jednu građevinu i to je izazvalo takve probleme u prostoru s kojima se suočavamo još i danas. Evo, toliko od mene, hvala lijepo.